Dobro večer, dragi mladi. Dobrodošli na još jedan susret hrvatskog nadzemlja. Tema večerašnjeg susreta je Mladi i crkva. Gost predavač je fra Stjepan Brčina, a susret će animirati Papa Band. Tijekom cijelog susreta nam se možete pridružiti na molitvi krunice u kapelici, a ovdje sada slijede pjesma i film. Uživajte!
Kako Kinezi ubijaju komarce. Svako svoga. Hvaljen Isus i Marija, dragi mladi. Dobrodošli u još jedne zanimljivosti. Ovo je Mate. Ovo je Bulić. Današnja tema je crkva i mladi. Današnjem svijetu skroz nesvoji pojam. Da, podaci su zaista poražavajući. Evo recimo za primjer u Zagrebu negdje oko 40% djece osnovnoškolaca i srednjoškolaca uopće ne ide na vjeronauk i kao izborni predmet uzimaju etiku. Skoro isti su podaci i u Istri. U svijetu smo gdje se katolici gledaju malo drugačije, na jedan malo drugačiji način. Gledamo se ko manjina, a sam primjer je i Eurovizija. Ako je neko vidio Boru Majstorovića, nek ide, nek ugaše ringišpil, ne znaju da ugasno i 20 minuta vrti. Iako su ovo do sada bili poražavajući podaci, Hrvatska i dalje ima mlade snage u svojoj crkvi, što se vidi iz priloženog. Ajme, ti ono mali tamo. Ono ti od Danke Boževe, onaj mali, ne znam, ovi Stipen i Jure, ne znam koji je stariji. Meni, ćemo na balote popodne. A moremo, a šta ja znam, bole me leđa, meni, a šta ja znam, mogli bi nešto... Ajde, Borago, vidit ćemo se, ajde, Bog. Evo tako možemo vidjeti primjer u današnjim medijima, bila to televizija, radio ili bilo koji ostali mediji, većinom se prikazuje ona crna kronika ili sve negativne stvari. Rijetko ćemo kada vidjeti da se nešto dobro prikazuje na televiziji, nešto što će ljude obradovati, nasmijati ili usrećiti. Uz to možemo dodati i Antunovski hod koji će se po 6. puta održati u Zagrebu ove godine i glasi za jedno od najljepših hodočašća u Lijepoj našoj, pa i šire. Još da gospodin Tomašević to želi malo pogurati i za promjenu staviti hrvatsku zastavu, bilo bi dobro. Također, malo se spominje djelovanje Skaca u Petrini, Framej, božanstvene komedije, te hrvatskoga nadzemlja. Evo, na primjer, nas dvojicu niko ne spominje, ali dobro, nema veze šta. Moja baba, tvoja baba. Ništa. Sveti Dominik Savio, najmlađi je svetac koji nije podnio mučeništvo. Zaštitnik je ministranata, dječaka, dječjih zborova i mnogih ustanova. Imamo podatak da je oko 150 časnih sestara izašlo iz otoka. Ne iz tog otoka, nego iz otoka kraj Sinja. Otamo izašlo. Šta ja znam koji nemaju tablice, nisam ja kriv, nisam niko Imotski. Prema istraživanjima, najmanje vjeruju oni u dobnoj skupini od 44 do 54 godine, a najviše vjeruju oni u 20. godinama. Karla Kutis je bio prvi blaženik milenijalac koji imao svoj Facebook profil, a njegova majka rekla da je također uživao igrajući Pokemone. Karla Kutis uz to je jako volio igrati video igrice, a najviše je volio PlayStation 2. Tjedno je provodio oko sat vremena igrajući PlayStation 2, a samo toliko je provodio u vidu pokore i duhovne discipline. Evo jedna zanimljivost da mladi Eduardo Santini, koji je 2019. bio proglašen za najzgodnijeg muškarca u svojoj zemlji Italiji, tada je bio glumac, plesač i plivač, ali svega se toga odrekao jer je osjetio Božji poziv i želio je postati svećenik, kad pred njim je bila, možemo reći, jasna i svjetla budućnost. Prošle godine u Minhenu u Hrvatskoj župi je bilo preko 215 krizmanika. U Hrvatskoj. Minhenu. U Hrvatskoj. Minhenu. Sanja. Đuro, pa šta radiš? Ime kume. Pa odakle ime kume? Gdje ti je to? Otkad smo to promijenili? Otkad je prošao drugi Vatikanski sabor? Ide treći. Dragi mladi i svi vi koji se tako osjećate. To bi bilo to od današnjih zanimljivosti. Nadamo se da ste uživali i vidimo se uskoro. Još sam ugrijao stolicu svi. Gospi, hvala. Kako bi jašeno na početku, tako i sad vas da uvijek vjekovame. Anđo moj, neš vjerovat šta sam vidjela u crkvi neki dan. Ali ti se šta ukazalo? Znaš da sam mislila da je, ali čuda li čudesnog, evo pa nije. Znaš, u crkvi ti je od ne zna nija otkad osvojila osoba mlađa od 56, a nije
Nije bila nika prigoda, nika priče s krizmom, nego nako, znaš, običan dan. Moca i sina iduva svetoga, evo slušani ne vjerujem. A sad kad si rekla i spomenula tu krizmu, a znaš šta, oni moj mali, oni unuk, ima se krizma ove godine, ali kad je zadnji put bio na misi, nija mu ne bi dala da se krizma. A moj anđo, pa tu ti je sve normalno, pa šta će mladost u crkvu? Nije tamo njima mjesto. Marice moja, a znaš šta ću ja tebi reći? Nije ti to po Božju. Eno i oni njegov čača, pa svaku nedjelju će rađe u gostionu da ide ili da igra balote, nego da ide na misu. Pa nije imalo dite o koga ni naučit. Manđo, dobro ti je to sve kad ti govorim, ali ako tebi to tako teško pada, kad ti meni to tako žališ, ja sam čula da ti večeras u Sjemenšte dolaz neki fra Bradonja i on će ti govorit nešto da nagovori mlade da iđu u crkvu, znaš? I Manu, sad sam ti se sitila. Ja ću ti onome svome reću mu da ja i Man umri brzo pa će on ići sa mnom. I onda ćemo ti mi slušat toga tvoga fra Obrvana. Slušaj, falila sam ti ja, lažem. Fra Brčina, znala sam da je nešto ovako, znadeš. Ma bi to da je Niki i pratar. Ajde, požuri, kasnije će... Hvala mi se, Marija. Evo, sve vas od srca pozdravljam. Večeras ovdje u Splitu. Drago mi je da sam prvi put ovdje i promatrajući njih dvije ovdje kako su se prerušile u dvije starice i vi znate da ja radim s mladima isto, ali uvijek imamo neki proboj ovih stariji koji žele doći tamo gdje su mladi, ali nije to problem. Svi su u crkvu dobro došli, nego problem je kad u crkvi, bilo da se radi o mladim ili starim vjernicima, kada glume da su vjernici. To je problem. Dakle, što hoću reći? Zašto ljudi neće u crkvu? Zašto neće u crkvu? Kako mi svjedočimo vjeru? Ili nam neko iz obitelji života bježi, ili mi ljude privlačimo u crkvu? To je pitanje s kojim želimo otvoriti temu večeras. Dakle, dokle god smo mi onako vjernici, bez obzira da li mladi, stari, oni koji glumimo, oni koji želimo biti žrtve, oni koji glumimo pobožnost, dakle, to je neprivlačno drugima. Neprivlačno. Pogotovo vama mladima. Pogotovo vama mladima. I nekada umjesto da mlade dobijemo u crkvu, mi ih, ili vjernike druge, one rubne, mi ih na ovakav način istjeramo. Istjeramo. I nama, što nam danas trebaju u crkvi? Svjedoci, autentični svjedoci. Kakvi su to autentični svjedoci? Oni koji daju plodove Duha Svetoga. Zašto danas mladi izlaze iz crkve, egzodus iz crkve? Zašto? Meni je šou, ja poludim kad čitam portale ili slušaš ovako negdje koji je napustio crkvu. Kaže, bio je on vjernik, više nije. Ma sorry, buras, ti lažeš. Ti nisi nikad bio vjernik. Onaj koji je upoznao Krista, on ga ostaviti neće kad bi mu glava otišla s ramena. Zbog čeg vi, mladi, napuštate crkvu? Sve vam smeta. Je li onaj svećenik dosadan? Je li onaj u prvoj klupi komunista? Je li onaj navija za Hajduk ili Dinamo? Je li sve? Ja sam prošle godine Rilse snimao, provocirao za Antunovski hod mladih. Pa sam rekao, pazite, može pas kiša, pa ne daj Bože, može vam se šminka razbrisati, pa može vam se dogoditi ono. Znači, na vas za odlazak u crkvu utječe vremenska prognoza. Znači, vi ste vjerski meteoropati. Ja sam uočio da ima vremenski meteoropati. Znači, rezervirati kamp, razumiješ, i onda ako, ili ne znam, neko drugo kad se događa vjerski, onda ti javi, ne znam, dan prije, pa evo, vrijeme je ovako, baš mi se ne ide. Znači, nas ne pokreće ljubav prema Kristu, nego nas pokreće nešto drugo.
Ja koliko put otvoreno kažem god četvrtkom, što ste vi došli? Ovdje nisu došli svi zbog Boga. Pa ne vjerujem ni ovdje večeras da su svi došli zbog Boga. Neko dođe zbog interesa, neko vidio ima lijepe ribica, idem naći curu, neko vidio dečka, ona je želi ono. Znate koliko kod mene gor njih došlo zbog dečka i cure? Nič veze s Bogom. Samo hvala Bogu da Bog i to okrene u dobro. I onda kad nađe curu dobije križ za cijeli život. Eto ti sad. Jesi to htio? Kako god ne vrijedi lagat Bogu, odbit će se od glavu. Dakle, jako je bitno, dragi mladi, da vi, nije bitno ukoliko nas je u župi, u biskupi, u bilo gdje, imate osobno iskustvo živog Boga. Ja mislim da smo mi kao crkva dosta podbacili s time što nismo naučili, prvo mi svećenici, vama dati iskustvo Boga. Mi ćemo s naših oltara ćete čuti i o politici, i o nogometu, i o svemu, ali mi prvi svećenici koliko smo zatvoreni da se dijelimo iskustvom živog Boga. Vi znate da u djelima apostolskim, mislim da je 8. poglavlje, postoji ono poglavlje gdje Filip apostol susreće na putu eunuha. Eunuh je bio visoki židovski dostojanstvenik koji je živio na kraljičinom dvoru. Znači, najveća moguća instanca položaja koje je mogao dobiti na kraljevskom dvoru. Međutim, što znači eunuh? On je besplodan, mora biti sterilan. I on, kao pobožni židov, sjeda u kola, ispunjava zakon, jedan put godišnje mora za Jeruzalem obaviti hodočašće i vratiti se. I negdje na tom putu hodočašća Filip, nakon što je primio Duha Svetoga, potaknut, kaže, Duh Sveti ga nadahnu, kaže, ustani i priđi onim kolima. Prva riječ, ustani. Otvorenost milosti Duha Svetoga. Slušanje nadahnuće Duha Svetoga. Pitam vas, mlade, kad vama kažete da vam je, ili bilo koliko kaže da je u vjeri dosadno, pa dosadno ti je zato što nisi s Bogom na ti, zato što ne slušaš Duha Svetoga, pa meni je dan ludnica, kamo mjeseci godina. I svako ko je otvoren milosti Duha Svetoga ima svakodnevna iznenađenja od njega i nije ti dosadno. Isto koji Filip, ustani, idi tamo, kreni u nepoznato. Ali ne, mi smo turbokatolici koji mi Duhu Svetom naređujemo kako će da radi. Ne da mi njega slušamo, nego mi sve spaniramo, pomolimo se i naručimo i onda kažemo, ajde malo Duše Sveti i ti to poguraj. A tek vi mladi, što vi znate gurat volju Božju i tamo gdje je nema. Koliko mi znamo se staviti pod volju Božju, a uopće nije volja Božja, nego mi izmislimo. I vidite, kad je neko otvoren Duhu Svetom, Filip ide, ne zna kome prilazi. Dolazi do eunuha, a ovaj čita Sveto pismo i pita ga, jel ti razumiješ šta ovdje piše? A on kaže, ne, kako ću razumjeti kad me niko nije poučio? I sad vratimo se na riječ eunuh. Možda si eunuh ti. Možda ti nosiš ime eunuh. Možda ja. Zašto? Prvo vidimo, eunuh je pobožan. Mi svi volimo reći Hrvatska katolička zemlja. Svi su pobožni, svi su kršćani, imaju krsni list. Drugo, on hodočasti. Koliko mi puta smo išli od duhovne obnove do duhovne obnove? Koliko puta ste bili u Međugorju? Jeste se obratili? I mi hodočastimo. Ali imali promjene na nama? Eunuh svake godine ide u Jeruzalem, ali se nije ništa promijenio. Drugo, eunuh sam rekao, znači neplodan, sterilan je. Ako smo mi u duhovnosti sterilni, znači mi idemo u crkve, molimo se, kršteni smo, pobožni smo, hodočastimo, a ne dajemo plodove Duha Svetoga. Nešto onda nije dobro. Znači da je nešto treba u nama promijeniti. I zato ga Filip krstio.
Zato počinjem ovo večeras crkva i mladi. I vi vidite, tamo gdje mladi su došli do iskustva Boga, jedan znak postoji. Oni se stavljaju u služenje. Svi vi hoćete revoluciju u crkvi, jel' tako? Meni, evo, mi Franjevci dobro znamo tu priču sa Svetim Franjom, koja je on legenda bio u srednjem vijeku. Znači, možda stanje crkve je bilo gore nego danas. Puno je bilo heretika. Biskupi su živjeli na svoj način. Jednostavno, bilo je podijeljeno društvo u bogate, siromašne. I Sveti Franjo tada dolazi do iskustva Boga i što se dešava? Sve cijela njegova priča, prva stvar što je bio je poslušan crkvi. Išao je u Rim tražiti dozvolu sa svojom subraćom. I zamislite kada je došao da dobije dozvolu, da su njegov zahtjev, oni biskupi koji su slušali, zamislite da sam ja ovdje papa, ovdje se kor jedan biskup, a kor drugi kardinala, on treba proći tuda kao onakav siromah i samo što je došao i tražio da pita da li može obsluživati evanđelje, živjeti doslovno kako piše tamo. I naravno da nije dobio taj dan dozvolu. I da su ga još malo ismijali. Međutim, te iste noći se Bog pobrinuo. Sanjao je papa da se Lateranska bazilika ruši. A tada je bilo sjedište ne tamo gdje je sad ova bazilika, nego u Lateranu, prva crkva. Dakle, vidio je u snu da se crkva urušava i da oni stupovi padaju. Međutim, vidio je jednog malog čovjeka koji podupire crkvu. I brzo je protumačio papa, sam sebi shvatio je san, da taj mali čovjek je Sveti Franjo koji je isti dan bio došao tražiti dozvolu. Međutim, koja je poanta priče? U snu je vidio da taj mali čovjek stoji unutar crkve i podupire svojom ramenom da se ona ne uruši. Razumijete? Unutar crkve. Koliki danas pljuju po crkvi, stoje sa strane, gledaju, rigaju, traže jedva neki materijal da nas popljuju, nas svećenike, vjernike, da nas ismiju, da nas stave onako da smo primitivni, da nas proglase zatupljenim ili ne znam kako. Koliki su oni koji stoje izvan crkve, kritiziraju, žele neke promjene, govore trebalo bi biti ovako, trebalo bi biti onako, a ni prstom da mrdnu. Pitam vas, gdje vi stojite kad se crkva ruši? Gdje ste sad u ovoj kriznoj situaciji? Jeste li unutar crkve i držite svojim ramenom dok da se ne uruši? Jeste u svojoj župi, držite svojim ramenom? Koliko vas ovdje ima talente različite? Sviranje, pjevanje, informatika, snimanje, što god. A to, dobiti nekog da služi u crkvi, nema vremena. Nema vremena. Vidite što je onda crkva i mladi. Međutim, ja opet se vraćam na ono osobno iskustvo Boga koji svako dobije, pa i mladi. Bio to stari, mladi osoba, nema veze. Ti kad imaš iskustvo Boga, ti ostaješ u toj crkvi, kakva god da jest. Ti je ljubiš, ljubiš Krista jer si njega sreo. I nećeš zbog njega ostaviti crkvu. I nama trebaju takvi mladi, takvi vjernici, koji su odvažni otvoriti prvo srce. Jer što? Ljudi, mi ne možemo se lagati. Nema žara u nama dok ne sretnemo Krista. Ja sam u 23. godini doživio prvi put iskustvo živog Boga. Dota sam znao teoriju. A baš tad dok sam znao teoriju i živio sam koji svi drugi pogani. Nikakve razlike. Ni žara za crkvom, za evangelizacijom. Zato vas pitam, koliko je nas zabrinuto za stanje crkve? Hajmo se naći, hajmo pokrenuti nešto, hajmo napraviti, hajmo ostati ustrajni u projektima koje smo pokrenuli. Ne. Ja zovem, govorim uvijek na duhovnim obnovama, sindrom lubence. Mladi su danas to. Vi ste sakupljači iskustava. Skupljam iskustva, predbračna iskustva, poslovna iskustva, iskustva u vjeri, pa idem malo vam, idem tamo. Pa šta radite sa tim silnim iskustvima?
Tvrdi smo nekad da ko lubenica, razumiješ, ne može ništa u naše srce doći. Pa ako imamo tolika iskustva, zašto se negdje ne dajemo? Meni to nije jasno. Daj to što imaš. Umnoži te talente i darove. I da vidiš kako crkva postaje živa. Nego se mi smo zatvoreni i kažem u sebe, mislimo egocentrično na sebe. Kako mi mislimo biti sretni vjernici? Pa Božja ekonomija funkcionira tako. Što se više daješ, više primaš. Pa ne možeš, nemate pojma koja je to radost kad se istrošiš za Boga, umoriš i legneš u krevet fino i znaš da si cijeli dan radio za njega. Da je to nekome pomoglo nešto. A kad neprestano se vrtimo oko sebe, a Bogu hvala, ja razumijem da vam treba pomoć, da imate svoje emocionalne probleme, ljubavne, obiteljske, ali sunca ne ozdravlja se tako, vrteći se oko sebe. Evo, ja gledam sad u organizaciji hoda, Bogu hvala, ja hvalim mlade, puno angažiranih, a gledam recimo mladiće, crkva isto ovako puna, majke ti svaki drugi iz teretane, to su hlačice, majčica, ovako, svi gore. I onda pitam, molim vas, daj se prijavite za redare, samo pognu glavu. Gore za Krista, moš, mi što gore, gore za one ribice zbog koji su došli gore. Ja sam iskren, ja sam otvoren, ja kažem u facu svima. Jer to je tako. I onda ti vidiš odmah na tome, čovječ, ako ti ne možeš biti redar, pa kako bi ti umro za Krista? Da te progone ili nešto? Premlako. I mislim, ja u svojoj glavi zabrijem uvijek da su svi valjda ludi za Kristom, ali nije. Treba stvari nazvati pravim imenom. Ali, s drugu stranu, imate mlade koji imaju iskustvo Boga, koji su fantastični. Ja sam se u nedjelju vraćao s mladima u autu, išli smo u Srbiju, tamo kod naših Hrvata, i počeli smo priču. To su dečki od 20, 25 godina i onda ih ja pitam o ljubavnom životu. Ovaj jedan je prekinuo vezu od 4 godine. I pitam ga, Sokole, je li ti teško? Kako je došlo do toga? Mislim, ipak 4 godine to je bilo neka ozbiljna veza. Kažem, slušaj, jednostavno, nemam šta komplicirati. Volim ja nju, voli ona mene, ali ona kaže da njoj je ovo previše što sam ja u vjeri i pogotovo kad sam joj predložio da živimo čistoću, onda je došlo do trzavica i udaljavanja. Mislite koliko mladića sam ja čuo koji sad curama predlažu da se živi čistoća? Nevjerovatno, nekako ti još normalnije da cura kaže dečku. I ja sam baš s njim razgovarao, kažem, ja ne mogu shvatiti, čovječe. Mjesto tva cura da bude oduševljena, ti muškarac si predložio da živiš čistoću. Jer iz tog možeš iščitati puno. Aha, udajem se za muškarca koji je odgovoran. Udajem se za muškarac koji se zna kontrolirati. Udajem se za muškarca koji zna iskočiti iz okvira. Da gleda to iz perspektive takvog muškarca. Ne. A govorim da ima mladi koji svjedoče Boga, koji su angažirani i daju i svoje vrijeme i mjesto i sebe i sve drugo. Volim više vam pričati primjere. Mi trebamo mjesta gdje će mladi dobiti iskustvo Boga. Nisu oni krivi. Mi imamo disfunkcionalne obitelji, ranjene obitelji. Više se tamo ne moli. Bogu hvala kakvom ste okruženju, ako ste na faksu, na poslu, možda više imate nevjernika oko sebe nego vjernika. I mi trebamo mjesta gdje će mladi dobiti iskustvo Boga. Ja sam zato govorio da sam želio napraviti jedan susret koji je otvorenog tipa, da neko može doći jedan put redovito ili da ima gdje rast duhovno. Jer ljudi, ajmo prestati raditi pobožne družine. Nađemo se mi, skupimo se u župi, naručimo picu, malo poigramo bilijara i kaže bio susret mladih. Koji susret mladih? Družiti, jest picu i putovat možeš bilo gdje. Bilo gdje. Ja kad sam krećao sa susretom gore, kad sam predložio program da će biti misa, klanjanje, slavljenje, ispovjed, meni svećenik kaže, pa razmisli dobro, hoćeš li klanjanje, pa to više ni bakice ne idu. A mi 6 godina, mladi bi, ja mislim, otišli odmah kad ne bi bilo klanjanje. Jer ako nije Isus u centru, nećete vi duhovno rast. I naravno da će vam onda s vremenom
sve postati monotono, dosadno i da onda neće to biti to. Ali ako u centru naših događanja vjerski, na koji se okupljamo, slavljenje Boga, ja uvijek organiziram i druženje i to kakve partije poslije, ali ajmo prvo Bogu Božije dati. Ali ne, mi kažem stvaramo pobožne družine i od tih pobožnih družina koji ne dobijaju iskustvo Boga želimo revoluciju u crkvi. Takvi ne stvaraju revoluciju, stvaraju razdore i tračeve. Jer su meni ti najjači koji su nam svako jutro na misiji, onda idu u susjednu dvoranu da piju kavu i udri po nama fratrima. Au, silne pobožnosti nadahnute od vraga. Razumijete? Dakle, to ne izgrađuje. S drugu stranu, evo, ja imam ministrante koji su na misiji, ali to su isto studenti ovako ili radnička mladež, sve momci. I ne mogu, jedan dečko i moj bogoslov vodi, ne znam sve ih jer se uključuju svakodnevno i ne znam svima životne priče. I ovaj vikend organiziram dan otvorenih vrata klerikata, to je za mladiće koji razmišljaju o pozivu. I sad četvrtkom kad završi misa i susjeti, puno je ljudi, svi nešto žele pitati i dolazi taj jedan moj ministrant. Fra Stjepan, može jedno pitanje, ja kažem, imate li malo vremena za razgovor? Pa kaže, Sokole, baš moraš sad kad je gužva, pa ti me stalno viđaš, Pa htio sam nešto pitati ovo za vikend, za dane. Pa ja kažem, to je za mladiće koji razmišljaju o pozivu. Pa razmišljam ja o pozivu. Pa dobro je, onda u čemu je problem? Imaš moj broj telefona, pošalji poruku, ja ću ti poslati program. Kažem, ali slušaj, ili ja mogu doći? Ja nemam sakrament, ja nisam ni kršten. Razumijete, on nije ni kršten, razmišlja o pozivu. I kak je to lijepo čuti. I kako vidiš na njemu tu glad, žeđ. On već ima poziva, još nije ni kršten. A mi koji smo kršteni, ugasili smo tu milost posvetnu u sebi, tinjamo i možda ne gorimo. I to će nam biti budućnost crkve, da ćemo imati, kako kaže Karl Rahner, današnja crkva ili će biti mistici ili ih neće biti. Podijelit ćemo se u vjernike i nevjernike. Zapravo nevjernici će otpasti. I to je to. Na vas se računa puno. Ali govorim ne na one koji nemaju iskustvo Boga. Ja sad kad kažem iskustvo Boga, da me ne bi ovdje neko pogrešno razumio, da mislim trebate biti karizmatici ili ovo ili ono, ili ne znam šta, vidjeti Gospu ili... Bitno je da ti u srcu imaš osobni odnos s Bogom. Na koji ga način ti uspostavljaš, mene to ne zanima. Ali ljudi, to se primijeti svima na nama. I kažem, ako nemaš toga, neće se u crkvi... Mi svećenici isto. Isto. Ako i nama srce ne gori, mi ćemo odrađivati sakramente, mise, ono što trebamo po službi i isto igrati igrice. Razumijete? A s drugu stranu, ja osobno imam iskustvo, kad jednu malu stvar mi učinimo korak, jedan, Bog 10 puta blagoslivlja više. 10 puta. I mi možemo napraviti svi skupa puno ako gorimo za Krista u crkvi. I zašto mi ne bi napravili? Gledajte ovu sliku, gledajte koliko je vas mladih ovdje. Ovo je slika crkve. Ovo treba u medije, ovo treba na van, o ovom treba govoriti. A gledajte, ja na Svetom Duhu gore gledam mlade i kad pričam s ljudima kako si ti došao, sve su to oni koji su došli do iskustva Boga, pozvali su druge. I ne zaustavlja se taj lanac, samo svaki četvrtak više. Jer onaj koji je bio, ako mu je bilo lijepo, ako mu je bilo dobro, on svjedoči svojima, vuče i tako prijateljica ovoga, ona, i to je predobro. I tako i u početku išao navještaj. I dobro je da su žene prve došle na grob, jer da nisu bile žene ne bi se još čulo da Isus krsnuo. A kako mi to možemo danas? Mi to isto možemo danas svjedočiti, pozivati u crkvu i pokazati jednu drugu sliku mladih. Da nas ne uvjeravaju da su u crkvi bakice kad to nije. Moj cilj, to ću poslije govoriti, jest bio organiziranje Antunovskog hoda, da iziđemo na ulice, da budemo vidljivi, pa hajde onda demantirajte sliku da nas nema. I to je važno, ne da se inatimo nikome, nego da svjedočimo.
Kako? Mi nismo sekta, ne namećemo se, ne borimo se, ne svađamo se. Samo radost, ljubav i to. A na to nije niko imun. Nije niko imun. I zato kažem, koliko su nam potrebna mjesta, grupe, ako se već nalazite, ne znam iz kojih ste župa, gdje ste, kakve aktivnosti radite, ali ljudi, stavite Boga u centar. Vidjet ćete kako ćete se proslaviti i vi ko grupa, zajednica, projekt, obitelj, kako god. Sići će toliki blagoslov. Jer se Bog onda za te stvari brine. On sam kaže, ja vas šaljem, idite u moje ime. Ali bilo bi glupo kad bi mi išli bez njega i gurali stvari. Ja kažem koliko put mi u crkvi smo fenomenalni projekte. Evo, ja se sjećam, zvali su me sa Hrvatskog katoličkog radija na temu argumenti da pričam. Jedan biskup je naložio u svojoj biskupiji, upravo što su oni imali u ovome skeču na početku, naložio u svojoj biskupiji da se ispitaju mladi o nekim moralnim pitanjima, pobačaju, istospolnim brakovima i tako dalje, i da su ostali šokirani rezultatima. I onda smo mi došli u emisiju, naravno da su se opet tamo našli drugi gosti koji su predložili na tu situaciju da je najbolje da napravimo novi udžbenik. Top. Možete izdati 10 udžbenika, di ćemo naći te mlade da čitaju, ko će ih natjerati da čitaju. Evo, mi ako napravimo novi udžbenik, 100% će i to privući u crkvu. I onda smo mi fenomen u crkvi kad tražimo rješenja, mi pričamo o novoj evangelizaciji, mi trebamo ovo, trebamo ono, a čovječe Božji, pa kome treba anketa? Onaj ko nije među mladima. Pa ja znam kako vi dišete, znam s čim se borite, koje rane imate, pa da si među tim ljudima, ne treba mi anketa. Ja koji obilazim Hrvatsku, ja ću ti mogu postocima reći kako ti je u Istri, kako u Zagorju, kako u Slavoniji, kako u Dalmaciji, jer sam stalno s ljudima. Kad si ti stalno po crkvama, ti vidiš sliku. Ako mi ne vidimo sliku koja dolazi iz Europe u Hrvatsku i ako ne presjećemo na vrijeme, teško svima nama. Mi se smijemo Njemačku, a mi ćemo postati Njemačka. Ako na vrijeme ne reagiramo i ne evangeliziramo, to je bitno. Zato se tu trebamo svi probuditi. Jer vi razmislite u kojem okruženju vjere ili morala će rast vaša djeca. To je jako bitno. Kako ćete vi svjedočiti njima? I koji ambijent ćemo mi, ali ako vi se svi borimo, mi svi, i vi i mi svi u crkvi, imamo dobre stvari gdje je Bog u centru, a kako će se Bog proslavljati. Ja mogu tim primjerima pričati satima. Jer se Bog zauzima, njemu je stalo više, on traži radnike, nema ih. Žetva je velika, radnika malo, u bilo kojem kontekstu. A Bog će nadahnuti, Bog će dati sve što nam je potrebno, samo da se mi odvažimo. Kaže on jedan vic, mislim ja sam Bosanac pa mislim da ćete ga razumjeti što hoću reći poruku. Kaže da je bio neki frizerski salon i kaže došao cvjećar da se ošiša i on se ošišao i da plati. Kaže a ne, danas kuća časti, besplatno sve, možete ići. Ovaj cvjećar izišao i čudi se. Drugi dan dođe ovaj frizer da otvori ponovo radnju, ispred radnje nađe buket cvijeća, piše u znak zahvalnosti što ste me ošišali, dobio cvijeće. Taj isti dan dođe pekar da se ošiša, se ošiše isto da plati, ne treba ništa, sve je besplatno i ovaj isto začuđen iziđe. Treći dan dođe da otvori radnju, nađe košaru peciva i piše u znak zahvalnosti što ste me ošišali besplatno. I taj dan dođe Bosanac da se ošiša, ovaj ga ošišao, isto da plati, kaže ne, to je u znak, možete ići, mi častimo. I četvrti dan dođe da otvori radnju i nađe još 5 Bosanaca ispred radnje. Poruka ovog vica jest, ova poruka ovog vica jest ne samo da idemo, kažem, negdje uzeti nešto što je besplatno. Ići kupiti vrhnje. Ja to malo ironično kažem, duhovne posvuduše. Dakle, od susreta do susreta. Nego te milosti koje smo dobili, pokušati ih umnožiti. Pazite, paradoksalno, mi konzumiramo sakramente. To je vatra. U nama bi trebala vatra goreti. I još ću završiti s ovim vicem, ističe mi vrijeme. Kad je Nijemac bio u Bosni
i doživio prometnu. I trebalo neko donirati krv i sad traže oni ko će, javio se Mujo, donirao nju krv i spasio on Nijemca. I kad je Nijemac izišao iz bolnice, traži on Muju da mu zahvali. Pazi, velika je to stvar, neko mu je spasio život i tako. Našli se oni, došao Mujo sa Fatom i kaže slušaj, učinio si veliku stvar, spasio si me, dao si mi svoju krv, ja sam živ, želim ti zahvaliti, imam kod sebe 400-500 eura, ali kaže daćeš mi svoju adresu, to je ipak malo, ipak si mi život spasio, daćeš mi svoju adresu, kad ja odem u Njemačku, ja ću ti poslati par tisuća eura. A Fata udara Muju i kaže uzmi ovi 400-500. Kad on kaže, pa zašto bolan? Ma šuti bolan, kad u njemu proradi tvoja krv, nećemo dobiti ni ovi 400-500. Mi konzumiramo tijelo i krv Isusa Krista. I onda si postavimo pitanje zašto Kristova krv onda u nama ne struji. Amen. Viš kako poštujem vrijeme. Dobar dan poštovani gledatelji i dobrodošli u još jednu emisiju Ćao Bao. Tema ovoga puta su mladi i crkva. Pa pogledajmo što o toj temi misle naši sugrađani. Jeste li vjernik? Jesam. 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 No, but my family, yes. Da. No. And my family, my grandfathers. Jesam. No. Ja jesam vjerni, a baš da sam pravi redoviti nisam. Kod dite sam bio ministrant, a ovo sad ide malo riđe u crkvu, ako vas to zanima. A smatrate li da crkva danas treba mlade? Svakako. Apsolutno. Mladi su naša budućnost. Pa naravno. Zašto? Pa mislim da nam mladima svi to staje, mislim nema nekakvog smisla da sve budu stari, šta će onda? Ne znam, to mi je nekako logično. Pa smatram da, jer ova pogotovo crkva u koju ja idem nema toliko mladih, nisu uopće više zainteresirani. Kad prođe taj, školski vjeronauk i slično, kad završe krizme, više se niko u biti ne vraća u crkvu i ne sudjeluje u nikakvim crkvenim aktivnostima ili u zborovima kako je to prije bilo kad smo bili mlađi. Smatrate li da danas crkva treba mlade? Kako ne, crkva danas treba mlade, pa mladi su, ako su primili sakramente, a krizma je znači da je potvrda da ostaješ u crkvi. Da, mislim da su potrebni mladi, baš zato što na mladima ostaje svijet, a nema dovoljno mladosti koji imaju vjeru u Boga. Mislim da je to bitno. Yes, I think that, but I'm not a good example. Sorry. Uvijek je trebala mlade. Bog s vama, na što bi to sličilo? A što je općenito, što je život bez mladosti i bez mladih? Evo, ništa. Prema tome, sve na mladima i sve na mladosti treba da ostane. I život, i narod, i crkva, i sve na mladima ostaje. Pa, to trebate pitati mlade. Evo, vi ste mladi, što vi mislite? Hvala vam puno. Ako sam mlad, mislim da trebam put. Sad ako je crkva moj put, to je u redu, ali svak bira svoj put, tako da vjerujem da će mladi svoj put naći. Mislite li da su danas mladi dovoljno u crkvi? Ne mislim. Mislim da se nisu dovoljno okrenuli vjeru, a smatram tako da ukoliko se vjeruje u Boga, da se sve može u životu puno lakše. Pa generalno mislim da nisu dovoljno religiju, jer odgajani su po nekim drugim principima za razliku od naših roditelja. Mislim, bar ja dolazim iz Bosne, bar tako je stanje u mojoj državi sad. Ne znam ovdje kod vas u Hrvatskoj kako je stanje. I don't know because I don't go in church. So I don't know. Možda ne baš toliko, više su zainteresirani za druge stvari ovog svijeta. Kako ko? Ne znam, možda bi bilo bolje da su više. A na koji način ih crkva može privući? Pa ne znam, na primjer, da naprave bilo kakve možda volonterske aktivnosti, na primjer da crkva organizira posjet ili u Crvenom križu ili nekakve, nemam pojma, edukativne izlete ili nešto slično, ili pogotovo, na primjer, ako su djeca ili mladi zainteresirani za glazbu, pa da se aktiviraju, da se naprave nekakvi crkveni bendovi, pa na svakoj emisiji drugačiji bend, drugačiji vrsti stil plesanja ili točnije sviranja i slično. Na koji način? Trebalo bi ih više
pozivati svećenik da se obraćaju mladima i da shvatu da jednostavno ne mogu ulaziti u brakove bez da nisu vjenčani i to da žive skupa, tako da mislim da bi to trebalo malo više osvijestiti. Pa iskreno da budem, ne znam na koji način, pošto svijet ide, religija skroz pada u neki drugi plan. Pa crkva ih može privući, u biti ako si ti odgojen u vjeri, tebe će crkva uvijek privući. Mene, na primjer, ja svog sina odgajam u vjeri i on svake nedjelje, ne treba mu govoriti da ide u crkvu, on ide posluša evanđelje. To je umijeće, duša moja. To je umijeće, treba to znati i umiti. A poznato je da nisu svi svećenici isti. Neki svećenici privlače, a neke ni privlače mladost. To treba se domisliti. A mislite li da... Nekim sadržajima, a svakako nekim zanimljivim sadržajima, jel? Pa bilo to nekakve igre u sklopu toga ili igrice, u smislu i društvene nekakve igrice i te igre, ali svakako s nečim se moraju privući. Jer čovjek mora i doma misliti, Bože hvala ti, vjerovati, moliti oče naše, ali ako je riječ o okupljanju u crkvi, da su, ajmo reći, na oku dušebrižnicima, onda i treba naći načina da ih se privuče. Smatrate li da mladi se mogu približiti crkvi i vjeri, a da nisu odgajani u takvoj obitelji? Pa naravno da, pogotovo sad u ovo vrijeme di nekako sve nam se više mišljenja razlikuju od mišljenja naših roditelja, pogotovo prvo preko škole, preko naših prijatelja, sad iskreno i društvenih mreža, to sve utječe na nas. Što mislite o mladima koji idu na sva crkvena događanja? Pa svaka čast da se definitivno treba to sve više aktivirati da bi oni to mogli u svojim grupama, reći, proširiti. Pa ja da imam vremena išla bi i ja i sin će mi ići za koju godinu i tako. To je meni predivno, taj katolički skup mladih. To je nešto predivno. Da imam vremena, išla bi, ali evo, idem u crkvu i to je sasvim, mislim, sada dovoljno. Eto, najvažnije mi je nedjeljom da idem na misu. Pa dobro je da se ide na crkvena događanja. Pa mislim da je to super. Mislim, naravno da je teško naći vremena za to sve. Mislim, pogotovo mi koji smo u srednjoj školi, koji imamo hrpu toga i za raditi, i za učiti i u slobodno vrijeme koliko rođendana, izlazaka i toga svega skupa, ali mislim da je to baš pohvalno. Ja iskreno ne stižem sve, mislim pokušavam koliko mogu, ali meni to super. Ja sam za. Uvijek sam bila za vjeru i za vjerovanje u Boga, tako da mislim da je to u redu. A smatrate li da crkva danas treba mlade? Definitivno, jer nekako mladi su ti koji bi vam reći svijet ostaje na njima i pokreću svijet i svugdje se mogu nekako ugurati u bilo kakve akcije i smatram da bi se ta riječ zapravo trebala širiti i stvarati nešto dobro iz toga. Pa sigurno, mislim uvijek da crkva može ponuditi, samo pitanje opet šta crkva nudi, to je šta mladi trebaju. Smatrate li da katolička crkva ima neke negativne strane? Pa negativne stvari ima, strane ima svatko, pa tako i crkva. Ali trebamo se moliti pa ćemo svi biti dobri, tako i crkva, trebamo se moliti. A to je baš duboko pitanje. Jer bio sam u Vatikanu i mislim da je stvarno puno umjetnina na malo mjesta. Mislim da bi trebali to raširiti po cijelom svijetu, da svi uživaju, i bogati i siromašni, a ne samo da je koncentracija malo disperzirana. Pa sama kao zajednica nema, ali u ustrojstvu vjerojatno i ima. Pa hvala Bogu i bilo i bit će ih. To je sve sastavni dio života svakoga čovjeka, pojedinca, tako i svih institucija i crkve isto. A da vas sad to ne nabrajamo, nećemo govoriti o grubim stvarima. A što smatrate da crkva danas može ponuditi mladima? Možda više neke organizacije mladih gdje se priča o vjeri, više zbližiti mlade sa vjerom, da upoznaju vjeru. Pa mislim da može ponuditi puno toga, pogotovo u svitlu nekakvog zbližavanja međusobno nas nekih mladih vjernika preko tipa tih natjecanja iz vjeronauka i mladih susreta i tako dalje. Mislim da nam zapravo dosta znači upoznat ljude iz drugih krajeva države i možda negdje bliže nama, da se možemo svi skupa družiti i nekako ići u tom smjeru svi skupa. Ne znam, mislim da je to najljepši dio toga svega. Što smatrate dobrim stranama katoličke crkve? Ljubav, zajedništvo, obitelj. Dobre strane. Pa samo u samom nazivu je katoličanstvo je puno i odgovora. Ima puno dobrih stvari što su učinili, ajmo reći, iz naše perspektive za naš narod. Nada.
nadu i bilo koji problem da je uvijek se možemo pomoliti, na to se oslonimo na Boga. Poštovani gledatelji, hvala vam što ste i danas bili s nama. To je bilo sve od emisije Ćao Bao, a vi uživajte u ostatku susreta. Pozdrav! Nu, Anđo, a da što njega zovu Brčina, Ne znam, evo sve ovo poblesavilo, ali ako se čovjek može zva Lazanja, onda se i pratar bez brkova može zva Brčina. A jest, dobro si ti to. A znaš, isto lipo ovaj naš pratar govori, a? A baš mi ga je bilo milo slušati je. Ali znaš šta, u naše vrijeme nije nam to niko triba govorio, mi smo to znali sami. A je? Tako je. I u naše vrijeme nije bilo ovih onih vanilija i čokolada tamo di mlado sad banči, pijanči po cijelu noć. U nas se znalo da se u nedjelju ujutro iđe u crkvu. Gotovo. I poštivalo se starije. Je, tako je. A sjećaš se ti, moja Anđo, kad smo mi onda izlazile pod onaj orah, pa cijelu noć balalajka. A sjećaš li se ti, kad je tebe tvoja pokojna mater našla sa šibom ispod oraha? Pa kad te je za kosu do crkve odvukla. Lipali su to vremena bila, moja Anđo. Ali znalo se, u crkvu se moralo ići, još ne šiša si. Nismo mi bili ko ova mladost danas, ne. Je, nisam ti sigurna da će se oni prizvat pameti ovako ko mi. Nećeš, tati, u nas se poštivalo starije, znao se red i način, jel tako? Poštivalo se i lipo ih se znalo pozdraviti. Njima ti nima spasa, znaš, moja Anđa, šta ćeš? Ali znaš šta bi mi mogli? Ja sam čula da će onaj Brčina još nešto govorit. I naš Brko dobar i pošteni, sigurno će on još nešto pametno kazat, a? Je, a imala bi ga i ja pitat koju. Ajde, prije nego što patiš, ajde. Je. Ali čula sam da će biti neka audicija za vjernike. Anđo, pa mi im to bez problema prošle. Preko ove zakon ništa. Tvoju su lađu vjetrovi odnijeli, napušili daleko, oluja valovi, a oblaci nestanu, kad more sunce poljubi, duša ti zna, više nisi sam.
Dobra večer, dragi mladi, i dobrodošli na godišnju audiciju koju organizira Katolička crkva kako bi odlučila koje mlade primiti u svoje redove. Večerašnju komisiju koja odlučuje o tako važnoj odluci čini fra Vinko Šizić, sestra Mira Glasnić i sestra Rajka Smihuljak. Udobno se smjestite i uživajte. Hajde da ludujemo ove noći. Hajde zaljubi se u moje oči. Dobro. Možete li nam se ukratko predstaviti ko ste, odakle dolazite, čime se bavite? Ja sam djevojka sa sela i noga mi je bosa. Dobro, djevojko sa sela, možete vi nama reći kako se vi osjećate večeras dok stojite ovdje ispred nas? Ne pitaj me noćas ništa, pusti me da šutim, ja noćas trebam mir. Shvatili smo. Nego, možete li vi nama nešto otpjevati pa da vas čujemo malo? Rim tim tiki tiki rim tim tiki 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 tiki, there's no going back. Dobro. Znate li vi koju duhovnu pjesmu? Pisme za dušu, to ono, seve, rozga, tajči. To vam je moj džir, to nikakav problem, jel da? Dobro, hvala vama puno što ste došli. Mi ćemo malo razmisliti, pa ćemo vam javiti jeste li prošli ili niste. Može? Slušajte, sestre, ako mene izaberete, sigurno nećete falit. Dobro, bar je dobro pivala. Šta ti kažeš, sestra? Slušaj, ja mislim da bi je trebalo u neki naš zbor ubaciti. Vi bi magarca u zbor. Sljedeći. Ej, Pajdo, ma znaš šta? A poslala me mater vam u ovo neko ministarstvo, za neki ministar bit. Ma nemam pojma. Aj, u Popaja ćemo kasnije kad završi ovaj. Ajde, ovog. Ministri i ministarstvo. Oprosti, kakvi ministri i ministarstvo? Jesi li ti to nešto pogriješio? Pa tako nešto slično, rekla mi mater za to neko ministriranje, pa ću ja rekao, da mi postao ministar, kaj tako. Misliš ministranta, ne ministar? Pa to sam i rekao. A šta, lipo je vama, isto vamo. Ne kaže se džaba, bolje živim nego ministar. Valjda ministrant. Pa to sam i rekao. Nego da vas pitan, ako ja postane ministar, hoće ja dobiti svoje odijelo? Pa ministrant ima u svoje odijelo, dobit ćeš haljinu. Ću ti ja suknju nosat? Ma nije to suknja, to je ministrantska haljina. Pa neće ti ja biti nikakav ženski ministar. Ništa, dobro, mi ćemo se dogovoriti, razmisliti, pa ćemo vam javiti. Pajdo, ovi mamo samo traže ženske ministre, Daj, gdje se upao samuna u Popaja, aj. Sljedeći. Polje, nisu si mafija. Bože mili, pa ko je vas doveo vamo? A šta, ko će me dovesti? Pa Emanuel. Bog s nama, da. Ma ne, Emanuel taj, nego moj vozač. Talijan. Nego, vidio sam ovdje u novinama vašim, vidi ovo, stranica 48, negdje 5. oglas poslije ove osmrtnice. Tražite tajnika. Pa sam se ja pritajio. Dobro, tajniče, šta vi nama možete ponuditi? Šta mogu ponuditi? Pa kilo biloga. Kilo biloga brašna za hostije. Odakle vam to? Šta odakle? Pa minja za kilo zelenoga. Ja ne vidim tu problem. Moja baba promijenila kilo raščike za kilo biloga, brašna. Pa dobro, imate li vi nama još šta ponuditi osim toga? Da ima li ponuditi? Ima jedan vic.
Znate li vi šta svećenik kaže, točnije zašto on ima tremu kad propovijeda evanđelje? Zašto? Zašto sam mislite? Zato što ovi gori s visoka ga gledaju. Mislim da smo čuli dovoljno, javit ćemo vam se, Bog. To je to? Da. To je to. Šta vam gori? A budele, majko, sljedeći, ako ima još tko... Hvaljen Isus i Marija, poštenoj čeljadi. Bog, jeste li dobro? Je. Da ima. Bog. Oprostite, gospođo, ne bih ja vas htjela uvrijediti, ali prijave su bile za mlade, da pridonesu zajednici, da daju koliko mogu. Pa za mlade čerce, ja sam čula za taj vaš oglas i ja sam došla se javiti ovdje. Znam ja da vam i treba pomoć. Znaden, pisali ste tamo za mlade i to. Ali bako, samo za mlade. Čerce, kako ti se ja nisam udala, tako mi mladost nije ni uzeta. Vidi me, 75, ko da mi je 19. Dobro, bako, šta vi nama možete ponuditi? Ovako, čerce, da tebi rečem. Ko u dobra stara vremena, znaš. Usluga za uslugu, ovako. Ja ti molim utorke svetomu Antipostin. 14 četvrtaka svetoj Riti, 30 dana momu svetomu Josipu za bolju polovinu. I slušaj, ma sveti Vranjo, on ti meni dođe ko sestrin sin, razumiš? I slušaj, ja vam je lipo prije svake mise krunicu. A vi meni unde kod gospinoga kipa u 4. klupi jedno slobodno misto. Eto, to ti je... Baba, ajde. Sredit ćemo nešto, ajde ti tamo. A Bog vam da zdravlja. Pa ti upale sviću tamo. Bog vam da zdravlja. A majko moja mila. Ne zvao se ja Fravinko Šizić. Sljedeće godine ćemo imati online prijave.
Dobro večer, dragi mladi. Evo stigli smo do drugog dijela našeg večerašnjeg susreta gdje ćemo još malo više popričati sa našim predavačem i postaviti mu još nekoliko pitanja. A ako i vi imate pitanja za našega predavača, naše hostese šetaju po dvorani pa slobodno napišite na papirić, a mi ćemo se potruditi odgovoriti na što više njih. Evo, fra Stjepane, hvaljen Isusi Marije, hvala vam još jednom što ste večeras s nama. Evo, u predavanju ste rekli da volite govoriti iz svoga iskustva, pa evo za početak, što je vas potaknulo da se okrenete baš mladima i da tu evangelizaciju pokrenete među mladima? Dakle, rekao sam bio da sam tek u 23. godini života doživio prvi puta da je Bog ljubav i to je bilo na jednom tečaju koji se zove tečaj Filip. I to su bili svećenik i grupa mladih koji su iz Poljske došli u Hrvatsku i održati taj tečaj. Ja sam slučajno tamo završio, mislim za Boga nije ništa slučajno. I dvije stvari tamo što su mi se dogodile. To što sam doživio da je Bog živi, da je ljubav. I drugo je što sam ja bio fasciniran gledajući svećenika i grupu mladih ljudi koji pored njega rade, isto koji vi ovdje. Jedni glume, jedni pjevaju, jedni svjedoče, jedni mole. Nekako to ja u Bosni nisam mogu vidjeti. U nas je bio uvijek svećenik Bog i batina i to je to. Mi smo bili sporedni ako treba pokost dvorište ili nešto. Tako da nekako me je bila ta njihova sinkronizacija, njihovo zajedništvo. Bilo mi je tako jedno lijepo svjedočanstvo toga. I nisam znao, dakle, kad sam doživio Božju ljubav, u meni se toliko želja rodila za istu taj tečaj da ja vodim u Hrvatskoj na taj isti način sa nekom grupom ljudi. Uopće nisam znao da će oni nama na kraju tog tečaja ponuditi i reći, gledajte, ako hoćete, ako ovdje ima zainteresirani, mi ćemo taj tečaj pomoći vama da naučite. Vodit ćete ga s nama 50% i treći put ćete voditi sami. Dakle, to je tečaj koji pripada školi nove evangelizacije i to je jedan od startnih. Postoji cijeli niz tečajeva koji formiraju čovjeka i naravno od tada pa nadalje mi smo uspjeli naučiti voditi taj tečaj i postao sam član i voditelj molitvene zajednice Milosrdnog Isusa i kao laik dok sam bio, neprestano sam se bavio evangelizacijom i onda sam otišao u samostan. Jedna od težih stvari koje mi je bilo ostaviti, mislio sam upravo to. Joj, kad ja odem u samostan, ja više neću moći ništa raditi. Međutim, moj odgojitelj je bio razuman i znao je što sam radio prije i koliko mogu i šta mogu. Onda mi on već dopustio kao odgajaniku da mogu nastaviti raditi i onda su me nakon toga poslali u Rim. I jednog dana u Rimu sjedimo za stolom ovako, jer živio sam u kolegiju gdje je bilo više od 25 nacija. Jedan Amerikanac i ja sjedimo i pričamo svoje doživljaje, jer pazite, to je kolegij, nije župa. I počinje ti falit pastoral, počinje ti falit duhovne stvari. Znači, na jednom katu imaš blagovolnicu, na drugom ti je fakultet, nema nikakvih događanja, sve monotono, sve ono. I mi nas dvojica za ručkom pričamo ovako, kako bi, šta je on radio u Americi, što sam ja radio u Hrvatskoj. I ja kažem njemu, pa zašto mi nešto ne napravimo u Rimu? A tad je izabran bio papa i papa je rekao tad onu rečenicu, vi redovnici ste pozvani da probudite svijet. I onda sam mu rekao, pa da vidiš, ajmo probati nešto mi fratri ovdje u Rimu napraviti. I mi dogovorimo prvi izlazak na ulice, međutim ja tada nisam išao prvi put s njima, oni su svi glazbeno nadareni, išao je s nekoliko njih fratara koji su iz Afrike, koji su glazbeno nadareni i oni su išli ispred glavnog kolodvora pjevati, pa ih je policija potjerala, pa su našli neko mjesto gdje su malo pjevali ispred neke crkve i to je bilo to. Drugi put kaže on meni, ajde ćeš ići i ti, ali rekao, ja ne znam ni pjevat ništa, rekao, ajmo, dogovorimo se ovako. Vi pjevajte, svirajte, jer oni kad vide fratre, kod da su ili klaune, znači ljudi se okupe odmah oko nas. I onda bi mi, kad su oni okupe, njima ponudili ko će sad ispovijed, ko hoće molitvu, ko hoće blagoslov. I na taj način mi smo u Italiji uspjeli, to je toliko postalo poznato, znači da smo radili doslovce uličnu evangelizaciju. Išli bi na trg, onda su nas pozivali po cijeloj Italiji i tu mi je došla ta želja. I onda sam mislio kako ću morati to prestati kad se vratim u Hrvatskoj, jer ja sam se tamo školovao da budem odgojitelj budućih svećenika i mene pošalju na Cres. I ja opet mislio tu je kraj, međutim onda tamo počnemo raditi evangelizaciju turista. I to je išlo top. I nakon 2 godine kaže ideš u Zagreb. Ja dođem u 9. mjesecu, a u 10. napišem prvi plakat
da počinjemo sa susretima, a ja ne znam nikog. Dakle, prvi naš susret je bilo 10 do 15 osoba. I onda je malo pomalo, ono što sam rekao, stavili smo u centar sakramente, stavili smo u centar Isusa i to je se samo širilo, raslo i raslo i onda su dolazile druge ideje, druga nadahnuća, a moram reći da sam možda bio jedan od prvih gdje sam puno puta možda bio kritiziran i od strane kolega ili naroda, šta će on na društvenim mrežama, šta će on na Instagramu, na TikToku, vam tamo. Većina vas je mene pratilo kad je bila korona, tako da ja smatram da evangelizacija nije samo u crkvi i da je društvene mreže novi kontinent gdje mi možemo misionariti, pozivati i eto, mene, otkako sam ja doživio iskustvo Boga i dan danas prati taj osjećaj i žar za evangelizacijom, a na koji način, Bogu hvala, Bog nadahnjuje stalno, meni samo vremena fali. Dobro, da spomenete medije, koliko danas mediji utječu na formiranje stavova mladih u crkvi? Jesu li to pozitivni ili negativni? Dakle, ovisi kako gledate stvar. Ne znam je li neko vidio onaj prilog na RTL Direkt i na svim portalima koji je izišao što sam ja rekao. Dakle, to je izvučena jedna rečenica iz konteksta. I sad tu čovjek može reći, gledaj, moram početi pisati propovijedi, ne smijem više prenositi ništa, moram se promijeniti, moram se ozbiljiti, nemoj se šaliti. I mediji takve stvari rade čisto samo da nam zatvore usta. Ja sam tu mogao pasti u depru, mogu onako svašta. Međutim, ovdje kako stvar postaviš. Ja drugi dan sam imao susret za mlade u Porečko-Pulskoj biskupiji, ja njima kažem, slušajte ovo, vidim da me svi gledate, rekao, znam da ste gledali u Dnevniku i vidjeli taj video koji kruži, kako je svećenik rekao, ali u svemu moraš, u svakom križu moraš naći nešto pozitivno. Dakle, ja kad sam nju čuo da ona lijepo rekla, mladi svećenik na Svetom Duhu, ja više ništa nisam čuo. Bitno je ovo bilo, mladi svećenik na Svetom Duhu. Šta je napravio, nema veze. Dakle, malo se šalim, ali mediji jako puno utječu, ali rekao bih prije negativno nego pozitivno. Ima i dobri medija i novinara koji rade svoj posao savjesno i odgovorno, ali takve ćete primjere vidjeti kao to izlazi iz svakog kodeksa normalnog ponašanja ili kriterija nekog novinara gdje ti izvlačiš iz konteksta, mijenjaš sadržaj ili nešto, pogotovo negativne teme koje se forsiraju, guraju u medijima, čisto da samo i onim koji vjeruju oblatiš ili, ne znam, omalovažavaš vjeru ili proglašavaš. Dakle, ako idete gledati medije, naći ćete više sadržaja negativnih nego pozitivnih. Evo, u svom predavanju ste tako... I to bi samo rekao, vi sunca morate biti kritični. Dakle, strašno se naljutim kad mi neko citira nešto o vjeri, otkud to znaš, pročito na ovom portalu. Dakle, ste vi svjesni, ja sam malo unutar toga i znam i ljude iz medija. Evo, u svom predavanju ste rekli da često znamo biti okruženi ljudima koji nisu u vjeri, bilo na fakultetu ili na poslu. Pa koliko je bitno za mladog katolika biti okružen ljudima koji dijeli iste vrijednosti? Dakle, mi se kao crkva, ako smo vjernici, ne smijemo zatvoriti. Ja, kao svećenik, imam puno poznanika i prijatelja koji nisu možda vjernici, neki praktični, jaki ili su druge vjeroispovijesti. Mi ne možemo, lako je nama sad ovdje biti turbokatolici. Amo se zatvoriti ovdje cijelu noć i dan slaviti Boga, pjevat, predstavljati, glumit, ali treba izići u stvarnost. Dakle, mi moramo svjedočiti, mi smo svjetlo svijeta. I ako mi nismo nazočni tamo gdje trebamo biti svjedoci, onda ispadne kao da nas nema. Dakle, naravno da mi moramo gledati, da se okružimo dobrim stvarima i dobrim ljudima. Ja kažem, barem to imamo izbor. Ali ne bježati, jer nekad smo mi možda baš tim ljudima putokaz do Boga. Jer mi smo, možda si ti jedino evanđelje koje će neko pročitati. Tvoj život, tvoje ponašanje i mislim da se uopće ne smijemo zatvarati. Mi, evo, upravo sada ako si spomeneš medije, pa gledajte koliko vas, ako ovdje neko studira novinarstvo i ako je on vjernik, on će sutra gledati da prenosi istinu. Ako si ti na fakultetu, ako si liječnik, vi ćete sutra svi neki fakultet završiti. Vi ćete svojim znanjem moći zauzeti se za crkvu, biti među možda onima koji su, naravno da to nije ugodno,
Naravno da ti je lakše kad si okružen s ljudima istomišljenicima, ali isto se treba opustiti. Dakle, nije stvar u tome da sam ja s nekom ko se ne slaže sa mnom ili ne dijelimo iste vrijednosti, odmah smo u ratu ili nečemu. Znači, mi ljude najviše pridobijemo kad si normalan. Kad si normalan, doslovce. Znači, nenametljivo, svjedočiš lijepo i čekaš trenutak kad te neko pita za savjet da mu pomogneš ili nešto. Dakle, nikako se isključivati. A smatrate li da su danas mladi dovoljno odvažni da bi tu vjeru širili među društvom? Itekako. Ja imam 1000 primjera i vidim mladima, ali opet se vraćam na ono iz predavanja. Pričam o mladima koji su otvoreni milosti Duha Svetoga i koji imaju neko iskustvo vjere. Oni ne mogu da šute. Ja stvarno kažem, imam jako puno svjedočanstava i većina njih gore koji su došli je upravo što je svjedočili evo, jedni drugima. Prije 2 tjedna jedan dečko došao, prošli tjedan sam ga primio na razgovor. Moja ekipa mladih je u klubu negdje Strela je pozvala. U klubu. Znači, jedna žena visoko pozicionirana poslovna žena, šta je njezino svjedočanstvo bilo za jednog lika koje je dovela? On je pitao, oprosti, ti si nekako drugačija. Ti svijetliš. To što ti imaš, želim i ja imati. I ona je rekla, ako to želiš, ajde sa mnom onda na Sveti Duh. I puno puta se evo može, kažem, na taj način posvjedočiti i dovesti ljude u crkvu. Evo imamo jedno pitanje iz publike. Postoji li mogućnost uspostaviti kompromis između mladih koji izlaze i mladih koji su u crkvi? Naravno. Pa upravo sam sad ovo rekao. Kompromis, ne možemo mi odbacivati ljude koji ne žele ići u crkvu. Evo, nama je to pitanje vječito svećenicima, što ćemo s djecom ili ne znam, oni koji neće u crkvu i roditelji uporno. Pa ja kažem, prvo kad mi izgubimo kontakt, prijateljstvo, ljubav, majčinstvo, očinstvo, izgubiš kontakt od te osobe, neš ga nikad vratiti na vjeru. Nego ti ljudi možda su samo u nekoj fazi, možda tog trenutka nisu spremni za vjeru ili su se udaljili, ali samim tim što ti njega ne odbacuješ, što on ne ide na misu, ti već svjedočiš Isusa. Ti si mu blizu. Zato govorim, ne treba ljude koji se ne slažu s nama i tu je kompromis. Pa imamo mi zajedničke druge točke. Pa ima sport, ima izlazak, ima nešto drugo. Pa nije valjda da samo moramo se družiti, pričati o vjeri. Naći ćete neku zajedničku točku koju imate. Moje cure iz slavljeničkog tima, jedna od njih, živi blizu naše crkve sa cimericom. I ta cimerica je 2 puta došla onako na susret. Nije ona i mene da upozna, ne da je sad wow pala i povjerovala ništa, ali ti je zanimljivo. 1 godinu dana moje cure kod nje u stanu imaju probu. Curi ne smeta. I tako lijep odnos s njom imamo. I mene dođe ponekad gore vidjet, ja vidim tu blage pomake, ali nije to sad invazivno, da ona nije mi kad dođemo tamo moramo pričati samo o vjeri, ali neki kompromis. Znaš, postoji i u njoj ne smeta što ovi vježbaju, dođe neka gorna piće. I ja mislim da je to veći most nego da se presječe skroz i udalji. Evo, ja sam imao od roditelja par put pitanja, kad roditelji otkriju, recimo da im djeca su, ne znam, idu drugim putem, da su, ne znam, otišli u istospolne odnose i sad su otišli s tim partnerom živjeti i ogorčeni, ljuti, bijesni, kaže šta mogu učiniti. Pa možeš najbolje učiniti da ga nastaviš i dalje ljubiti, jer ako se još i ti makneš od njega, znači ti si mu presudio. Ti si mu roditelj, moraš ga voliti, ne smiješ odbaciti, ne prihvaćaš njegov grijeh, ne slažeš se s onim što radi, ali kad ti presjećaš još uvijek, gurno si ga samo još u veću bolu, rane, u sve odakle neće teško izići, jer ko će mu onda pomoći kad bude trebalo dati ruku da ga povuče? Evo još jedno pitanje iz publike. Kako opstati kao mlada osoba s mentalnim problemima, depresija, anksioznost i slično, unutar crkve i predrasudama? Žalosno je da je prema tim psihičkim poteškoćama još uvijek su takve neke stigme, to je prvo pogrešno. Ono što se mi svi susrećemo, svećenici, da evo koliko mladi ispovjedaju prisilne misli. Prisilne misli nisu grijeh, jer nisi ih ti proizveo. To je poteškoća. Ja koliko sam put vidio da oni ne smiju progovoriti, oni progovore prisilnim mislima samo u ispovjedi. A to je poteškoća koju treba samo liječiti. Ne moram pričati anksioznost, depresija, suicidalne misli i sve ostalo. Ja osobno sam znao organizirati ciklus predavanja o tome.
Ljeti vodim kamp, je psihološko-duhovni. Ove godine čisto imat kamp. Imamo sad jednu psihologinju u zajednici. Prije podne otvorit ćemo teme koje su njima, koje ja primijetim kao duhovnik. Otvorit ćemo teme ujutro psihološke i radionice, a navečer ću ja imati duhovni dio. Jer ja smatram da je super kombinacija liječenja kad, na primjer, danas se otvore rane, priča se o toj temi i navečer ima klanjanje gdje ga vodiš meditativno da osoba dođe do iscjeljenja, na primjer praštanje. Kad se teoretski objasni, psihološko-duhovni i onda ti imaš molitvu praštanja. Da vidite kako brzo ozdravljaju. Plus, na takvim susretima se ima vremena razgovarati individualno s osobama. Tako da mislim da crkva dosta toga radi sada, jer ja gledam barem u Zagrebu i drugi svećenici gdje postoje psihološka pomoć, gdje se govori o tome, samo međutim mi smo tog mentaliteta. Ako neko ima takve neke stigme ili poteškoće, nažalost neki je govore pogrešno, čak i svećenici možda, sve će to riješiti molitva. Aj molitam. Ja ne sumnjam da Bog neće pomoći svakome, ali tu je i struka koja može ubrzati ozdravljenje. A mi za niz nekih stvari ćemo reći čovjek ne znam, ima suicidalne misli, ajde molite, Bog će pomoći, ali tu je i, kažem, ne trebate se bojati, ja sam vidio da je to jako tabu tema i da se boje biti stigmatizirani, a možda svaka druga, treća osoba slične stvari prolazi. Evo, vi radite s mladima. Iz vašeg iskustva, koji je najbolji način da pristupimo mladima koji možda nisu u vjeri ili koji su se udaljili od Boga, na primjer našim prijateljima, a da to ne ispadne kao neko naše nametanje? Pa već sam rekao, najbolje je svjedočanstvo naše. Ne treba puno pričati. Jer ja stvarno, ne znam, ja ne mogu sad govoriti po sebi, ali ja sam stvarno, ljudi moji, nećete vjerovati, najviše ljudi doveo u crkvi bez habita i možda preko pive. Ozbiljno, banalne stvari, neke sitnice, ali što je bilo važno? Pogotovo neki ljude kad sam htio dobiti. Dakle, išao sam prvo na ovu ljudskost. Jeste vi skužili koliko vice pričam i humor? Razumijete? Jer kad ljudi vide, ljudi imaju predrasude od nama vjernicima. Znaš, to su šmokljani, znaš, oni su svi neki uvrnjeni. Ne znam, ja se sjećam jednog predavača kad je došao kod nas na Sveti Duh imat, što je on iskomentirao od cijelog susreta. Ajme, kaže, ja ne mogu vjerovat, gledaj ovu mladež. Ne znaš ko je zgodniji, cure, dečki, lijepo obučeni, svi mladi, lijepi. Očigledno je u njegovoj glavi bila slika mladih crkve koji vjeruju neki šmokljani. Razumijete? I niz drugih stvari ja vidim i danas kod svećenika. Kad ja upoznam ljude ovako negdje na kavi, još potom kad ne znaju ko sam, pričaš, zezaš se, ostalo, i onda kažeš čim se baviš, pa kaj ti si normalan. To vam govorim. Mislim da mi imamo jednostavne male korake gdje možemo se prvo sprijateljiti s ljudima, gdje vidi da ti nisi stvarno neki ni heretik, ni neki fanatik, nego si normalan, voliš vjeru i onda pomalo kad već si zadobio prijateljstvo, povjerenje, onda možeš početi malo otvoriti temu vjere i početi pričati ili sve drugo. Ne znam, ima, kažem, 1000 načina, metodologija, ali, kažem, jednostavno čovjek to mora u sebi imati otvorene duhovne oči. Da prepoznaš da svaki pristup nije jednak od svake osobe. Ne bi svakog dobio na isti način. I tu se baš moraš, evo, stvarno odvažiti snaći nekada, evo, ja sam neki dan komentirao za Novu godinu, doslovce za doček Nove godine, bio sam u Bosni. Pređem granicu u Orašiju i idem prema Zagrebu jer ću kao s prijateljima slaviti Novu godinu u Zagrebu. Na granici nema nikoga, autoput prazan, uglavnom ljudi već počeli feštat malo ko putuje i ja sam bio istim ovim starkama, žute hlače, žuta jakna i dođem na benzinsku. I kažem ove što prodaje, rekao, gospođo, može jedna kava? Ulaze druge njezine dvije kolegice, govori njima, aj napravi nama kavu. Ja se okrenem i sjetim se, rekao, prostite, ja mogu vaš častit kavom? Ona gleda u mene. Ne, stvarno bi vas ako želio čast kavu, majte, rekao, prihvatite, pa Nova godina je šta, imam pop kavu, i ja sam sam tu, I sad on kaže, pa dobro, ako želite, ajde. I njih se 5-6 skupilo.
I mi smo uzeli, nikog nema na benzinskoj, tu kavu, a onda kaže, aj mi tebe častimo ovim antikom. Može. I mi smo izišli vani ispred, pričamo, zezamo se, gdje ti puteš idem Zagreb slaviti Novu godinu, a ova jedna stalno govori, ja tebe od nekud znam. Ja sam taj glas čula negdje. A ja neću namjerno da ja se zezam. Ja onda uzmem mobitel, pustim neku propovijed, da ne pokažem sliku još uvijek. Rekao, ti poznat sad ovaj glas. Ajme, brčina, to si ti. I to je bilo gotovo. Znači, tamo je bila jedna ko uopće ne ide na misu i poslije došla na jednu duhovnu obnovu. Tim pristupom, valjda, njima bilo fora. Pa gledaj kako si ti obučen, pa kud ideš, ja ne mogu vjerovati. Onda sam išao donijeti ove narukvice, one su bile van sebe. Ali jedna mala gesta, kaže, ti si nam uljepšao doček ove nove godine, bilo nas smo tu razočarani, što... Zato kažem, čovjek nekad mora stvarno imati taj nekakav osjećaj u kojem trenutku, kako, kome reći, ne znam, evo. Ja koristim sve elemente, sve alate, od humora, priče, pive, svega. Evo, približavamo se polako kraju, pa ćemo još nekoliko pitanja. Evo, pitanje iz publike. Koja bi bila dobna granica za zvat se mladim katolikom? Sve dok se osjećaš mlad, to je to. Mi uvijek nešto dijelimo, 18, 30, ali ja uvijek kažem Igor za DDV, kogod se osjeća mlad ili na Antunovski hod mladih. Nosioci su mladi, a svi koji se osjećate mladi, dobrodošli. Evo, kad ste već kod Antunovskog hoda, jedno pitanje iz publike. Što je s Antunovskim hodom u Splitu? Nešto se spominjalo. Ja. Mislim da Antunovski hod, ja nisam možda neko drugi u medijima spomenuo od mojih fratara, postoji zanimanje i Zadra isto tako, postoji zanimanje i u Vinkovcima, da bi ovaj model koji mi imamo možda se prenijelo i negdje druge gradove. Evo, ovaj koji se održava u Zagrebu polako se približava i iz godine u godinu ukuplja sve veći broj mladih, pa možete nam nešto više reći o tome, a dok vi spremate odgovor, pogledat ćemo jedan film koji se nam vi... Može, ja predlažem, pogledamo film pa ćemo onda prokomentirati. Sveti Antune, moli za nas, moli za sve. Sveti Antune, moli za nas, moli za sve. Podao si po svem svijetu,
poslao te Bog od padove do mog srca da ga Kristu otvori. Snagom zagovora tvog protiv tame, protiv zlog u nebu da se za nas pomoli. Sveti Antune, moli za nas, moli za sve. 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 Moli za nas, moli za sve. Moli za nas, moli za sve. Evo, ovo je bio sažetak prošlogodišnjeg Antunovskog hoda mladih. Ono što sam rekao u govoru, na taj način smo htjeli posvjedočiti da postoje mladi i da se ne libimo izići na ulice grada. Bogu smo zahvalni, na prvom hodu je bilo oko 600 mladih, a prošle godine oko 6.500, a ove godine očekujemo jako puno veći broj i stvarno smo napravili puno toga da evo dođe do poboljšanja, od toga da smo evo i s gradonačelnikom ratovo medijski zbog pozornice, jer oni ne žele ovako nešto na trgu. I uspjeli smo prošli tjedan dobiti tu dozvolu. A htio sam reći da znate, dakle, kad kažeš hod, ovo nije hod u prazno, da mi idemo bez veze šetati ulicom, jer ja kažem, ako ne napravimo da na ovome hodu ne bude duhovna obnova, mi smo fulali sve živo. Možeš otići šetati bilo gdje, ali evo mogli ste vidjeti po videu, neki ste bili prošle godine, da zaista na završetku i mladi zaista budu ispunjeni, mnogi dožive milosti i blagoslove. Evo, pogledajte na našem YouTube kanalu, imate svjedočanstvo dečka i cure koji su se upoznali na Antunovskom hodu, kako ih je Sveti Antun spojio. Dakle, uvijek se ide sa nekom nakanom. U križu se nose relikvije i ide se iz Sesvetskih sela, se kreće, a prva nam je onda postaja u Dubravi kod hercegovačkih fratara, onda na trgu gdje imamo performans i molitvu i završavamo kod nas. Ono što je važno, evo, reći da nosioci hoda jesu mladi i da je zaista u organizaciji puno ljudi i da je puno kušnji, ali nama je jako drago što već prošle godine je nadišao nacionalni, već je internacionalni. Prošle vidjeli ste zastavu iz Makedonije, evo iz Bosne, iz Srbije, ne moram govoriti Njemačka, Austrija, dolaze isto mnogi autobusi organizirano, Hercegovina, Dalmacija, Istra, tako da ste ovom prigodom svi vi isto pozvani. Ja sam donio sa sobom majice za Antunovski hod i ove narukvice. Vidjeli ste da svake godine izaberemo jednu rečenicu od Svetog Antuna, a koja je moto tog susreta. Ove godine je tko daje srce, daje sve, Sveti Antun. Tako da ako bude želio kupiti majicu ili narukvicu, na taj način ćete podržati organizaciju hoda, a to možete učiniti vani u hodniku, a kod istog stola gdje su majice, narukvice, bit će naš Dino koji odavde iz Splita organizira autobus
koji je i prošle godine organizirao, dakle, ko želi, prijavite se njemu večeras. Ne da vas ja nagovaram, meni osobno baš me briga, hoćete doći, nećete, ali jamčim jedno drugo iskustvo i jedan drugi događaj. Ja znam da ste vi skloni otići na koncerte, nešto što je ovako organizirano, bez napora, bez ičega, ali probajte nešto drugo. Probajte izići malo na ulice, doživjeti, svjedočiti. Mi smo prošle godine isti dan imali Gay Pride, pa to je bio rat. Dakle, trebate doživjeti taj naboj, tu borbu, te ljude koji nas putem pozdravljaju, koji kad vide mladost, koji, zato sam malo prije govorio, nije dovoljno samo pljuvat po crkvi, onda kad se nešto organizira, toliko smo inertni, ne da nam se, hoćemo, nećemo. Ja sam govorio u propovjedi, kad je bila nedjelja dobrog pastira, pa je bila puna crkva redovnika i časnijih i ostalog, pa sam rekao isto. Meni časnije kažu, Stjepane, kad ćeš poslati neku djevojku nam? A onda Antunovski hod gdje bude 6000 djevojaka, nema 2 časne bile. Pa samo govorim koliko smo mi, kad treba svjedočiti, pokazati vjeru jaki. Ja pozivam ko hoće i želi, dobrodošao. I evo možete za kraj samo poslati jednu poruku mladima. Idite u miru. Bogu hvala. Dakle, za kraj poruku, držite se vi Isusa, otvorite mu srce, ne bojte se, otvori srce. Znam da je to fraza koju ste čuli 100 puta. Ljudi, nema promjene bez osobnog odnosa s Bogom. Kad je osobni odnos s Bogom, to je onda avantura s njim i bez toga nemojte se zadovoljavati ničim. To je sve drugo minimum. Dakle, ako želite radost, promjenu, mir, sreću, blagoslov, otvorite srce Bogu. Evo, fra Stjepane, hvala vam još jednom što ste večeras bili s nama. Može, molim vas, još jedan veliki pljesak za naše predavače. Hvala. Hvala svima vama, posebno organizatorima na pozivu i na povjerenju. BTB, BTLJ, BTV. Evo, mi smo došli do kraja našeg razgovora sa predavačima, sada ćemo se upustiti uz još jednu pjesmu. I slikanje 5 eura.
našu mladost. Biće nešto od njih, znadeš? Ima nekakvoga žara u njima. Ma samo, treba to malo pogurat. Pa i nas ogurali, tako? Nismo ni bile svetice. Si blizu. Ali nismo. Ali ne sekiraj se. Ti si svoj dug začistliš iz mola ima 5 godina. Za tebe nema straja, ne? A znadeš, dobre su ovi brate šta njih vode. Nima straja za njih. Oni su na dobrome putu skupa s njim. Ali ja ću molit za njih. Molit ću ja za njih dan i noć. Molit ću ja i za sebe. Jer ko zna kad će mene uzeti moj anđel. Nisam se ni za tebe ovako brzo nadala da ćeš patiti. Uvijek je. Je, uvijek. Ne. Šta je? Ljut sam, dide, baš sam ljut. Ne mogu vjerovati. Ja jutro s nami si, ja najmlađi tamo s babom Marom od 85 godina u crkvi. Niko od mojih ne ide. Ja ne znam kako je to u tvoje doba bilo, ali niko ne ide. Moje doba, sinko, je bila jedna zajednica u Splitu. I onda su mladi dolazili. I u toj zajednici ti je bio jedan crkveni superheroj. Zvali su ga Super nadzemljaš. Ali on nije bio sam. Imao je svoje prijatelje. Super framaša, super skacovca, super ministranta, super skautovca i super vinka. Super nadzemljaš. Njegova moć je bila da nasmijava ljude. Dobro, ne uvijek. Šta je to malo crno i raste na grani? Super nadzemljaš. Ha, ha, ha. Vuš! Skacovci su bili poznati po popravljanju stvari. Po popravljanju, rekao sam. Super Vinko je volio pomagati ljudima. Toliko da je često pomagao ljudima kojima nije bila potrebna pomoć. Prijatelju, treba li ti pomoć? Živote, šta je tebi? Ajde! Nemoj, pusti me, pa pusti me! Dalmatinaca. Super ministrant je bio poznat po moći blagoslivljanja svih. Ali baš u svim situacijama. Volim ja vilu s Jadrana, Dalmatinaca. Bože, oslobodi! Bože, pomagaj! Moć super skautovca je bila dobro snalaženje u prirodi i prostoru, a pogotovo sa životinjama. Moć super framaša je bila zanimljiva. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj, Isus, sveta Marijo, majko. I tako ti je to bilo.
Super heroj, Je, aj daj vetu suparnika. Može. Ću nastaviti poslije. Neka hvala.